Blagdan svetog Martina biskupa, dan općine Pisarovine, svečano je obilježen sjednicom općinskog vijeća i otkrivanjem spomenbista hrvatskim velikanima Anti Starčeviću, Stjepanu Radiću i prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, rad akademskih kipara Izvora Oreba i Emilije Karlavares. Ujedno je otkriven i proglašen trgom hrvatskih velikana ovaj prostor na kojemu su biste. Pisarovina je u 26 godina svojega postojanja doživjela gospodarski uzlet, uređena je komunalna infrastruktura, mladi dobivaju stipendije, pomaže se starima i nemoćnima, istaknuto je na svečanoj sjednici općinskog vijeća. Proteklih 26 godina postojanja općine Pisarna doživjela pravi preporod. Posebnu pozornost i proračunska sredstva usmjerili smo na izgradnju komunalne i društvene infrastrukture, čime smo znatno poboljšali kvalitetu života i stvorili uvjete za ne samo ostanak našeg stanovništva, već i mogućnosti dolaska na naše područje, stvarajući poticajno okruženje za nova ulaganja i otvaranje novih radnih mjesta kroz našu gospodarsku zonu. Strategijom razvoja općine Pisarovina kao temeljnim dokumentom društvenog i gospodarskog razvoja definirali smo smjer budućeg razvoja. Utvrdili razvojne ciljeve zajedno sa prioritetima i mjerama za njihovo ostvarenje, a sve u cilju postizanja više razine standarda i kvalitete života naših stanovnika. Uz postignute gospodarske rezultate, za općinu je iznimno važna i izgradnja prometnica. Očekujem i dalju dobru suradnju i razumijevanje u sufinanciranju infrastrukturnih projekata sa posebnim naglaskom na izdvajanje dodatnih sredstava iz županijskog proračuna na poboljšanju kvalitete županijskih i lokalnih prometnica. Zahvaljujem se odgovornim u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture, koji su zajedno sa vodstvom Hrvatskih cesta podržavaju i provode kraju projektnu dokumentaciju za početak izgradnje državne ceste Pisarovina Čvor-Zdenčina, čija će izgradnja znatno poboljšati lošu povezanost s autocestom i gradom Zagrebom. Isto tako, Hrvatske ceste rade zajedno sa Hrvatskim vodama na projektu izmještanja državne ceste D36 od obale rijeke Kupe, čime će se u potpunosti riješiti problem stanovnika Gradeca Pokupskog, kojima je za vrijeme poplave čamac jedino moguće prijevozno sredstvo. Također se zahvaljujem Ministarstvu gospodarstva, koji podržavaju i sufinanciraju naše projekte na dovršetku izgradnje infrastrukture u gospodarskoj zoni. Zahvala je velika i Ministarstvu države i imovine, sa kojima vrlo uspješno provodimo projekte na sređivanju prenamjeni državnog zemljišta i nadam se da ćemo uskoro uspješno privesti kraju dodjelu državnog zemljišta mladim obiteljima za izgradnju obiteljskih kuća pro programu POS-a, što je ključno za popunu novih radnih mjesta u našoj gospodarskoj zoni. Zagrebačka je županija samo tijekom ove godine u općinu Pisarovina uložila više od 26 milijuna kuna. To su sredstva, možda ne tako velika, ali su za nas i za vas vrlo važna. Pokazuje se da upravo na primjeru Zagrebačke županije razvijamo najbolje taj model pravovremenog razvoja u Hrvatskoj. Znači sve naše općine, bez obzira na veličinu i na snagu gospodarsku, na indeks razvijenosti, imaju sličan status ili jednak status u podjeli sredstava i u brizi uprave i našeg vodstva u smislu raspodjela sredstava i bilo kakve druge pomoći njima. Velikani kojima su otkrivene ove biste, svaki na svoj način gradili su i stvarali temelje hrvatskoj slobodi. Ovo je jedinstveni izraz i rodoljublja i ljubavi. I to jedinstveni zbog toga što i Ante Starčević, i Stjepan Radić, i Franjo Tuđman su simboli hrvatske državnosti, hrvatske slobode, ali i neograničene vjere i povjerenja u hrvatski narod i hrvatsku slobodu. Općina je doživjela snažan razvoj kroz ulaganja, ali i državnom politikom rasterećenja gospodarstva i jedinica lokalne samouprave. To je samo potvrda onoga što zapravo je predsjednica cijelo vrijeme zagovara, to je što veća, što snažnija funkcionalna i fiskalna decentralizacija, da općine, gradovi, županije imaju svoja sredstva, da imaju svoje funkcije, jer ljudi koji žive na određenom području najbolje mogu znati što im treba, kako treba raditi, što treba učiniti i država je tu koja mora jednostavno kao pokrovitelj takvog jednog razvoja stajati.
zaslužnima za doprinos gospodarskom i društvenom razvoju općine Pisarovine i naše domovine Hrvatske u povodu dana općine dodijeljene su nagrade i priznanja. Vlasnici triju najljepše uređenih okućnica na ovoj svečanosti primili su zeleni cvijet turističke zajednice općine Pisarovine.